Lijep pozdrav. Hrvatska je najveći zagovornik europskog puta Bosne i Hercegovine, ali ustraje na stvarnoj ravnopravnosti pravima Hrvata kao najmanjeg konstitutivnog naroda. To je službeno stajalište hrvatske vlade koja i dalje smatra da je nužno donijeti novi izborni zakon. S time ministre vanjskih poslova zemalja članica Europske unije upoznala potpredsjednica vlade te ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pejčinović-Burić, koja je Finskoj upravo predala presjedanje odborom ministara Vijeća Europe. Ministrica Pejčinović-Burić gošća je večerašnje Teme dana. Dobro vam večer, dobrodošli. Evo, prije nego porazgovaramo o problemima u Bosni i Hercegovini, zanima me kolika je važnost ovog odbora kojim smo mi presjedali, ako se ne varam, u posljednjih 6 mjeseci. Što on se može napraviti, na što utjecati? Pa, Vijeće Europe je jedna od najstarijih evropskih institucija koje su nastale poslije Drugog svjetskog rata i temeljna svrha je bila suradnja među državama na području društvenog i gospodarskog razvoja. Hrvatska je postala članicom Vijeća Europe 96. godine i ovo je zapravo prvi puta da predsjedamo. Naime, danas organizacija broji 47 država članica. Dakle, sljedeće predsjedanje će doći tek negdje 2041. godine ako ne bude Vijeće Europe imalo više članica. Sam odbor ministara je glavno izvršno tijelo Vijeća Europe. Dakle, kada se donose odluke, one se donose u odboru ministara. Utoliko je ta institucija iznimno važna i država koja predsjeda 6 mjeseci zapravo je zadužena pratiti sve važne dosjeje, facilitirati rad, predstavljati rad Vijeća odbora pred parlamentarnom skupštinom, pred kongresom i tako dalje. Zapravo, vi ste istaknuli da je jedan od prioriteta tog hrvatskog predsjedanja bila borba protiv korupcije. Gdje sve prepoznajete korupciju, kako se ona očituje, kojim alatima države, zemlje članice Europske unije, ponajprije Hrvatska, raspolaže u borbi protiv korupcije, koliko je teško iskorijeniti zapravo? Borba protiv korupcije bila jedna od 4 teme koje smo odabrali za predsjedanje i zaista je i kada smo najavili tu temu i sada kada smo završili i podnijeli na neki način izvješće o svom predsjedanju i aktivnostima koje smo proveli, zapravo smo dobili veliki broj država koje su se javile i pohvalile upravo izbor te teme. Naime, korupcija je društveno zlo, od korupcije nije imuno ni jedno društvo i zapravo borba protiv korupcije je jedna stalna zadaća. Hrvatska je ovime željela dati naglasak upravo na tu dimenziju, dakle da je ta borba neprestana i da treba stalno razvijati dodatne standarde. Mi smo željeli u okviru našeg predsjedanja ukazati koliko je važno da se u pravosuđu i u upravi ta borba protiv korupcije provede kako spada. Potpredsjednice, fokusiramo se sada na Bosnu i Hercegovinu. Vi ste u Briselu svoje kolege upoznali s hrvatskom zabrinutošću vezano uz položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini, odnosno njihovog legitimnog predstavljanja u svim tijelima vlasti, dakle na svim razinama. Koliko zemlje članice, koliko vaše kolege shvaćaju bit te hrvatske zabrinutosti? Pa, situacija i opće ustroj Bosne i Hercegovine, dejtonski ustroj, je vrlo kompleksan i nažalost ima sve manje znanja o tome koliko je ta kompleksnost teška i koliko je teška u odnosu na dogovore između 3 konstitutivna naroda i time za političku situaciju u Bosni i Hercegovini. I zapravo jedan, ja bih rekla, duži niz godina Bosna i Hercegovina nije dobivala unutar evropskih institucija ono značenje koje je bilo. 2014. upravo je Hrvatska i naši zastupnici, tada premijer Plenković koji je bio zastupnik u Europskom parlamentu, pokrenuo to pitanje. Tada se Hrvatska jako založila da Bosna i Hercegovina krene na evropskim putem i zapravo da dobije ovu mogućnost da radi na pitanjima, da bi dobila mišljenje o svom statusu kandidata i nadamo se uskoro i samom statusu kandidata. Dakle, naša je percepcija bila da ima malo znanja, da je situacija u Bosni i Hercegovini zaista rastuće
zabrinjavajuća ne samo za nas, nego vjerujemo i za sve one koji žele Bosnu i Hercegovinu vidjeti ubrzo kao kandidatkinju za članstvo u Europskoj uniji. Mi smo osobito bili osjetljivi i pozorno smo pratili kako ide, odnosno ne ide, primjena ustavne odluke koja u slučaju Ljubić, koji je pokazao da je zaista od onog što je bio duh Daytona, što je duh Ustava Bosne i Hercegovine, a to je da tri konstitutivna naroda uživaju jednakopravnost, ali zaista ne samo na slovu, nego i u praksi, da to se u izborima pokazalo već treći puta da je manjkavo. Sad se postavlja pitanje zapravo dinamike rješavanja tih problema u Bosni i Hercegovini. Dio država se zalaže da se rješavaju u paketu kroz reforme vezano uz pristupanje Europskoj uniji, a jedan drugi dio članica, među njima je i Hrvatska, zalaže se za postupni proces. U čemu bi se ogledao taj postupni proces? Zašto smatrate da treba ići postupno? Pa ideja 2014. kad se počeo ovaj evropski, možda jači evropski put Bosne i Hercegovine, je bila da će reformska agenda i općenito evropski put sam po sebi razriješiti pitanje ove političke neravnopravnosti koja se odnosi na Hrvate. I međutim, to se nije desilo, to je vrlo jasno. Za ove zadnje izbore predizborna kampanja je počela prerano, očito vrlo rano, i međusobno se nisu mogli dogovoriti kako implementirati, kako izborni zakon uvesti one odredbe koje je ustavna odluka tražila. Tako smo došli u situaciju da su izbori bili legalni, ali zapravo jedan dio tijela nije legitimno izabran. Dakle, prije svega mislim na člana predsjedništva koji treba predstavljati hrvatski narod u predsjedništvu. Dakle, on je po treći put biran ne od strane hrvatskih birača i time je sam duh Daytona i duh Ustava zapravo izigran. Sad me zanima kako vi gledate upravo na gospodina Željka Komšića. Kakvu razinu suradnje očekujete? Na čemu bi se ona mogla temeljiti? Pa ja bih rekla prije svega da je Hrvatska kao susjedna prijateljska zemlja koja zaista ima mnogobrojne veze i vrlo važne veze, bilo gospodarske, bilo društvene, bilo druge, i u krajnjoj liniji jednu dugu granicu, možda jednu od najdužih vanjskih granica Europske unije sa Bosnom i Hercegovinom, je vrlo zainteresirana da Bosna bude suverena, stabilna država sa kojom Hrvatska može razvijati i dalje dobre odnose. Dakle, mi smo prije svega zainteresirani imati susjednu državu u kojoj ćemo raditi otvoreno, s kojom ćemo raditi na korist hrvatskog naroda, ali na korist cijele Bosne i Hercegovine. Dakle, svako ko se zalaže za takav pristup je nama partner u tome. Ja mislim da nije dobro svoditi odnos Hrvatske i Bosne i Hercegovine na jednu osobu, a ono što je gospodin Komšić imao kao svoju retoriku u predizborno vrijeme i malo i nakon izbora nije zapravo takva vrsta dijaloga. Nadamo se da će sad, kada je institucionalno preuzeo funkciju u predsjedništvu, da će ta retorika biti drugačija i da ćemo zaista sa predsjedništvom, ali sa drugim institucijama u Bosni i Hercegovini moći raditi. A gdje bi Hrvati iz BiH trebali pronalaziti ili tražiti rješenje svojih problema, u Zagrebu ili Sarajevu? Pa Hrvati prije svega računaju na provedbu ustavnih odredbi koje jamče jednakopravnost svih naroda i vjerujemo da unutar Bosne i Hercegovine se treba naći rješenje da se duh Daytona i duh Ustava, dakle, poštuje i da se prevede i u izborni zakon i da se provedu ovi izbori u duhu ustavne odredbe iz slučaja Ljubić, dakle presude Ustavnog suda, a da nakon toga, naravno, onda svi, kada se ta politička situacija stabilizira, da se onda svi mogu posvetiti onome što je najvažnije, a to je rad na dobro svih, odnosno rad na reformskoj agendi. Potpredsjednica, evo, u javnosti se pojavio i drugi UN-ov globalni kompakt, ovaj put o izbjeglicama. Zapravo je riječ o dugoročnom planu za rješavanje problema ljudi koji bježe iz ratnih područja. Podržava li Hrvatska taj kompakt? Ima li nešto u njemu sporno za vas? Nema ništa sporno. Dakle, iz Njujorške deklaracije koja je donesena i na kojoj bila
predsjednica Republike i bio tadašnji ministar Miro Kovač. Njujorška deklaracija je u sebi sadržavala već veliki dio onoga što je zapravo pretočeno upravo u ovaj globalni kompakt o izbjeglicama. Dakle, tada je već odlučeno da će se raditi na dva dokumenta. Jedan o uređenim regularnim migracijama i drugi o izbjeglicama. Za razliku od ovog o migracijama gdje zapravo ne postoji jedan raniji dokument Ujedinjenih naroda, o izbjeglicama postoji konvencija iz 1951. godine i zapravo ona pravno regulira to pitanje. Ovo je jedna želja da se radi bolje međunarodna suradnja, ali kao jedan i drugi su pravno neobvezujući, dakle ostaje suvereno pravo svake države da uređuje svoju politiku na način kako misli. U Marakeš ide ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Zašto ne idete primjerice vi ili premijer? Kakvu razinu dužnosnika zapravo države šalju u Marakeš? Pa ovo je skup na visokoj razini. Države vrlo različito reagiraju. Dakle, imate od predstavljenosti koja će ići na... Mi smo prilično dobro pratili kako su zastupljene države članice Evropske unije i općenito evropske države. Dakle, imate od razine veleposlanika do razine predsjednika država. Vrlo je različito i kad su ministri u pitanju, isto tako ima ministara unutarnjih poslova, ima ministara koji su generalno zaduženi za pitanja migranata i izbjeglica ili ministara vanjskih poslova. Naša je odluka bila da to bude ministar unutarnjih poslova. Evo i na kraju samo još jedno pitanje. Stiže vijest da se Viktor Orban ljuti na Hrvatsku zbog obnavljanja raspisivanja crvene tjeralice za Hernadijem. Kakve odnose imamo s Mađarskom? Pa mi u prosincu, točnije 3. prosinca na prvom danu skupa na vrhu Srednje evropske inicijative, jednog drugog foruma kojim predsjedamo ove godine, očekujemo gospodina Viktora Orbana i jednu veću delegaciju. Vjerujemo da ćemo tom prigodom, osim što će biti teme koje su vezane za se, i razgovarati i o drugim pitanjima. Mi smo dvije prijateljske države. Mađarska je skinula blokadu za OECD i vjerujemo da zaista možemo ostvariti. U svakom slučaju pratit ćemo razvoj događaja. Potpredsjednice, hvala vam što ste bili gošća večerašnje Teme dana. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.